Hvala poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane kolegice i kolege. U općini Nova Bukovica, to je općina iz koje ja dolazim, postoji jedno mjesto, naziva se Gornje Viljevo, to je mjesto u 21. stoljeću još uvijek nema asfalt. Svojevremeno je bila rasprava o tome treba li ravnatelj bolnice biti liječnik ili ekonomist. Ekonomist sasvim sigurno može izračunati isplativost liječenja nekog pacijenta, međutim, tko će reći članu obitelji da se njegovog člana obitelji ne isplati liječiti? Ova dva primjera govorim zato i još da dodam jednu sliku, bivši načelnik moje općine rekao jednom prilikom za ove stanovnike Gornjeg Viljeva, pa jeftinije bi bilo njih preseliti u matično mjesto nego im izgraditi asfalt. Ja sam bio dijete, tad sam doživio prve prosvjede, iako kažu da je to bio nedemokratski sustav, u tom nedemokratskom sustavu su bili vrlo oštri prosvjedi građana jer se osnovna škola Vladimir Nazor u Novoj Bukovici trebala spojiti i postati područna škola osnovnoj školi Nikola Tesla u Mikleušu. Tome su se građani žestoko suprotstavili, sjećam se još natpisa koji je stajao na staroj zgradi općine na kojem je pisalo hoćemo školu sa tvrdim Č. Tad su i mene, sjećam se, u školi zezali kako tvoji stanovnici pišu krivo, ne znaju pravopis, ja sam rekao pa upravo je to argument da škola treba. U to vrijeme je, ajmo reći ovako uvjetno, možda i Nikola Tesla bio jači od Vladimira Nazora, možda ja tako mislim, ali se to nije dogodilo. Nije se dogodilo da su ove dvije škole spojene. Kasnije su, a moram to ovako reći, nemam drugačiji izraz, veliki Hrvati pod navodnicima promijenili ime škole Nikola Tesla, tako da nas ona više ne zove Nikola Tesla. I još da zaključim, ako bi to vrednovali sa nekog stajališta i sa STEM područja, onda bi sasvim sigurno škola Nikola Tesla imala bolje, više ovih kvalifikacija da bi postala matična škola u odnosu na Vladimira Nazora koji bi trebao onda postati područna škola. Ovo sve govorim zato što me iznenadilo i šokirao prijedlog ministrice, zapravo smjernice koje je poslala osnivačima o preispitivanju mreže škola u RH. Neke stvari se ne mogu ulagati, neke stvari se ne mogu mjeriti, neke stvari se ne mogu kupiti novcem. Evo samo na početku da kasnije mi ne promakne da kažem ministrice vrlo jasno kako ona nazvala školu za život, ministrice vjerujte spremni smo i mi život za školu dati. Nećemo dopustiti da se ovaj način prema lokalnoj samoupravi odnosi ni Ministarstvo znanosti i obrazovanja. U redu je ovu temu staviti na stol, ali se ova tema ne smije stavljati pod stol. Dakle, ovim smjernicama ne znaju ništa općine, gradovi koji nisu osnivači. A pogledajte malo županije, što je siromašnija županija, to je manje osnivača. Na mojoj županiji osnivač je naravno samo županija i grad Virovitica. Čak niti grad Slatina ne zna što se događa, a pogotovo je grad Orahovica, sve općine ne znaju što se događa i što piše u smjernicama. Ono što znamo da se optimalna škola od 300 do 500 učenika i razredni odjel od 20 do 24 učenika. Piše u državnom pedagoškom standardu da bi učenik trebao imati 2,5 kvadrata prostora. Sve su to brojke, ali brojke ne čine život. Život u mjestima počinje prije svega od škole. Ako uzmete mjesto školu, uzeli ste joj sve. Dakle, ministrice, razmislite dobro o tome i upravo je potpredsjednik Vlade, ministar Tolušić, svoju političku karijeru izgradio na gradnji malih škola. Ja sam tad došao čak s njim u sukob. Optužio me da sam ja protiv gradnje škole. Ja nisam protiv gradnje škola, ja sam da se ova tema stavi na dnevni red, ali ne na ovaj način, da se ne pita nikoga, nego da osnivač donese odluku o budućoj sudbini i na kraju krajeva i svih općina i gradova, jer čemu onda služe naše općine kojih ima eto u RH ukupno jedinica lokalne samouprave 555 plus 1 556. Dakle, ovu temu treba otvoriti, ali o njoj treba otvoriti široku raspravu, ne na ovaj način ispod stola, da to znaju samo osnivači kojima je to poslano. Navodno su bili u veljači na sastanku kod ministrice, to nije dobar put. Škola je bitna u svakom mjestu, počevši od područnih škola, kažem evo koji je ministar Tolušić, na tomu mu čestitam, gradio ih je puno, pa do matičnih škola koje isto znače život za mjesto. Jer ako postupimo po ovoj logici isplativosti samo po broju učenika, onda možemo reći da ovu demografsku sliku Hrvatske želimo zacementirati, jer upravo škole mogu biti pokretači razvoja, upravo škole mogu biti motivatori i na kraju krajeva pokretači toga da se RH izvuče iz ovoga teškog stanja, jer tko će od mladih obitelji doći u mjesto u koje više nema niti školu. Hvala.